I ovo je dan je prošao prije početka. Kada se spusti noć, odjednom shvatimo kako život neprimjetno prolazi svojim običajnim stazama, a mi to i ne primjećujemo. Sjetimo se nekih detalja koji goru nama poput voštanice koja treperi pod udarom vremena, čiji se tok jasno primjećuje na sve kraćem stablu svijeće. Takvi su dani. Svaki sljedeći kraći u odnosu na prethodni. Tako je bilo i danas. Ovog trenutka možda bi se mogao osjetiti poprilično detalja, ali znam, sutra će neke slike zblijediti, druge nestaju smrtnom nepredu naših sjećanja, zaboravu. Neke ćemo dijelove pamtiti uz nestale pojedine slike, ostati će samo oni trenuci koji se taložu u srcu i koji su zatočenici našeg pamćenja. I danas se dogodilo nešto za pamćenje. Možda izgleda nevažno, ali tko i kada može to ocijeniti? Često nevažno postaje odlučujuće. One važne stvari ubrzo spremimo robotarnicu zaborava. Naš razgovor je promijenio tog dana. Zar može jedno kratko javljanje ostaviti dugotrajan pečat? Neću reći sudbinski, ali neizbrisiv svakako. Opisati što se dogodilo nakon toga čini mi se besmisleno. Tko može opisati slike koje se u mašti vrte kao na celuloidnoj vrpci? Ali, vjeruj mi, promijenilo je lice ovoga dana. To je samo jedan korak dugom hodu vremena koje se ne zostavlja završujući svoju ulogu nezaborava. I tko nas pita za onaj zamišljeni trenutak? Vraćam se u svijet neumoljivo iščupan iz naše životne ure, ne vjerujući da je sve bila slika trenutka. Spoznamo koliko tuge ima u rađanju sunca, obješćene o zavjesu zapaljenog nestanka. I čudimo se onom što ovisi samo nama i kada će se otvoriti plamen očiju. Noć je rasplela svoju čaroliju, šuti mjesečina. Poludjeli žamor razotkretih misli utonu još jedan dan prolaznosti. I pitam se, gdje su obilježene granice života? I je li ovaj dan baš ovako zamišljen? A ja sam tako slab da ga obrišem rukom premoreno. Thank you.
ночи, я сам после сам. Uhvatila me panika mrtvih spomenika, preminulih sjećanja i živih zaborava. Kako zaborav može osvježiti pamćenje? Zar je to moguće? Strah od te nedokučive dubine i bezmjernosti svakim danom sve se više ulazi u hod vremena koje me prati i čini mi se da to posebno nabuja za jugovine, jer kad ona zabljeli pućinu i podigne dim iznad valova, u meni sve zatreperi i napne kao žice na gitari. Nehotice se vuče neka tjeskoba i cijelog me stegne, isto kao kad hlap štipaljkama stegne prst nekog nesmotrenog ribara. Strašan šum mora jugovalja velike valove, zgrči mi cijelo tijelo nerazumnim strahom koji se vuče u kosti i one zaškripe kao jarboli na nekom vremeškom trabakulu. I nemir zahvati ne samo mene, već i se oko mene sve pomahnita kao u nekom deliriju. Tako je bili danas. Ležim uz more na vrućem žalu i pečem poput ribe na gradelama i čekam tebe. Danas nešto kasniš, neobično za tebe, tako pedantno, da ponekad pomislim da je to neka bolest za koju još nema lijeka. Sunce prodire kroz moju kožu, prete mi opekotine, ali što sve čovjek ne bi pretrpio da dobije čokoladnu boju. Promatram galebove, uskliktali se kao nikada, valjda i na njih djeluje jugovina, kao u ostalom na suživu prirodu. Jesi se izgubila? Prolaze kupači gore dolje, plaža poput mravinjaka, otkuda sve ljudi dolaze da zarade opekotin od sunca, a mogli su to da su ostali kod kuće. Mirisi parfema kao da smo u nekoj finoj drogeriji. Svi su trkuju u dokazivanju čiji će miris dominirati plažom, a ja sam recimo baš alergičan na njega i ne pišem se dobro. A u tom mravinjaku ne zna se čega se nema. Kao na tržnici, samo biraj. Ali ja tražim tebe. Gdje si? Danas si zaboravila doći. Nažalost, i sutra će bespomoćno čekati i preko sutra i svaki dan do danas. O tebi baš ništa ne znam, a znao sam sve. Ili sam u svojoj mladenačkoj naivnosti to mislio, a Vrevajevo je mene zahvatila u svoje hlapljive ruke i smijem se samom sebi. Postao sam i sam njen zatočenik. Nisam uspio umoći jad ovog raznolikog mnoštva, ravnodušno i njemo. U trenutku sam postao još jedna žrtva u tom jatu izgubljenosti. Iako sam znao bez mog htjenja i ne znam kako se to dogodilo, niti što se dogodilo s nama. Čini mi se da je to nikada neću saznati, ali koliko se toga dogodi čovjeku bez njegova znanja, ostala je samo tamo iz koje nema izlaza i znam da je uzalo tražiti ko je još nešto našao u mraku. U njemu svaka riječ pada na dno ponora poput kamena i ne vraća se više.
izgubeo, dubina mamuka, posti nam sasvim jasna slika svega što je među nama bilo, što je i što će biti. Postajemo nejasni kako drugima, tako i sami sebi djelujemo pomalo zbunjeno, kao da smo se tek sada probudili iz nekog sna koji odiše javu i ustvrdimo da to nije san, već zbilja koja nas je zaskočila prije vremena, prije nego smo je htjeli otkriti. Osjećamo se nekako nesigurni, prevareno. Pokušavamo dokazivati jedno drugome da to stvari nismo mi. I tako, dokazujući sve više, potvrđujemo ono što smo skrivali, a ničeg jasnijeg nema od toga. Evo, i noćas. U ovoj vijavici misli tražim to, izgubimo vrijeme, što nas je varalo, praveći se čisto i nevino. Tražim tog podlog tata što me ukrao duši, pokušalo sakriti u zaboravu. Jesen je i sve je dozrelo u meni, sve spremno za berbu. Tebe sam nosio u sebi kao posljednju svjetiljku na tom putu bola koji me je iznenada, iako ne i neočekivano, ranio. A ja i noćas, evo putujem kroz vrijeme i ne znam na koju ću se stanici života zaustaviti da još jednom doživim propušteno. Sve godine ne mogu vratiti ovo kratko vrijeme kada mi rani jutarnji sati prijete snom. Umoran sam i čini mi se da sam sebe zamaram i sve više životom koji je prošao i kojeg ne mogu vratiti. Neshvatljivo je koliko povratak u prošlost može biti težak, koliko mi snage treba da obnovim bar jednu spomenu. A koliko ih je ostalo u tom vrtlogu života, što se gotovo do kraja prokapao kroz pokutine vremena koje je bilo naše, a ja ga nisam znao zaostaviti i naliti novim sokovima ljubavi. Pitaš me je li žalim zbog toga? Kada bih se mogao vratiti na početak svih početaka, znam da bi svaki dan bio novi početak s novom nadom i novim oblicima ljubavi. Ali nerijetko čovjek mora doći do samog kraja da bi spoznao istinu tome da treba uvijek počinjati i nikada završavati. Znam da se nikada ne bi izgubili, da bi znali procjenjivati vrijednost onoga što imam i tražiti zajedno što još trebamo stvariti, ali kasno je sada počinjati ono što se odavno izgubilo u ovom vrtlogu života, što se nerijetko mrak ulači među nas usred dana, što nismo znali prepoznati na vrijeme, zaboravajući jedno drugo. Ali sve smo odbacili, što iz neznanja, što mladenačka uholost ili nerazumljivog ponosa, još uvijek se šuljam za šopatom jeseni, za njeni tajnama, kradem sve njene darove, želeći ih tebi pokloniti, umoran od godina, ali još uvijek zašarni hoćeju. I te će vrijeme nejasno i zamučeno donosi sa sobom i ona pitanja nejasni i bolna, na koje nitko ne zna odgovoriti, a svi znamo odgovor. Kako se jasno sutra može prekriti nejasnoćom? Sanjamo život i dane kojih nema uz treprave svjetiljke i glasnu tišinu noći visoki sad nas, putujući daljinama, vođeni neugasivim plamenom mrtvih oči. Nad ovom beskrajnom tišinom tvoje riječi su njemu odjek ljubavi što plamte u hladnim dubinama ispod mramorne ploče. I zar
se treba bojati smrti, znajući da si iznad mene, ljubavi, ljubavi moja.
beskrajnog bdjenja nad pokopane snovima, učena u svoju gorčinu, otuđena i sama pruža svoje nezasitne ruke kao uplakanom nebu, guta pogledom svoju glad ispijenu na iscijeđenim izvorima vremena. Ta noć uvukla je sve samovanje u bijelu košulju mjesečeve pređe, tražeći otiske koraka nenapravljenih na zlatnom pjesku tišine. Napukli jauci vjetra provlače svoje nemirne prste kroz njene ruse kose, kidajući raspletene pramenove svitanja, padajući na koljena pred njenom moći. Nevidljiva u svome dodiru nudi neobično i uzima što je njeno, uziže do dubine ispušta visine, nadanja pretvaru beznađa, a beznađa obećava uzalud. Grli nas gušeću zagraju i nudi slobodu okovanu lancima robovanja. Istodobno pohlepna i darešljiva, puna i čedna, gori na hladnom ognjištu i gasi se u najžešćem plamenu. Slijepa sve vidi, a gluha čuje tišinu. Govori joj njem, a riječ pune šutnje. Izvire i uljeva se u iste rane, neizlječive i pune bola na raskomatenim grudima vremena,